Ove godine u svibnju obilježavamo 80. obljetnicu Bleiburške tragedije, koja je najveća tragedija u hrvatskoj povijesti po svim pokazateljima, bilo brojčanima i onima kvalitativnima. Pa je potrebno nekoliko riječi reći obzirom na činjenice koje u javnosti nisu, rekao bih, dovoljno osviještene ili ima puno nestručnih iskaza. Najvažnije je reći da je zločin koji se dogodio poslije Drugog svjetskog rata, dakle, a zove se Bleiburška tragedija, bio organiziran i planiran. To se može vidjeti iz partizanskih komunističkih dokumenata od 1941. godine, da je zločin bio sustavno planiran, osmišljavan i organizacijski pripreman u smislu strukture koja će taj zločin počiniti. To je potpuno nedvojbeno, dakle, po izvornim komunističkim dokumentima, a to sve skupa bilo je sukladno marksističko-komunističkoj doktrini, koju je dopunio Lenjin, da se treba obračunati sa svim protivnicima najgrubljim neograničenim nasiljem, a pogotovo nakon što se preuzme vlast u takozvanoj diktaturi proletarijata. Naziv Bleiburška tragedija nastao je u hrvatskom iseljeništvu jer taj zločin poratnih golemih razmjera koji se dogodio bio je jedna od najveće čuvanih tajnih izabrana u komunističkoj Jugoslaviji, tako da imamo i slučaj sudske presude kad jedna seljanka to spominjala, bila je osuđena u konačnici pravosudno na smrt. Valja znati da je Bleiburška tragedija započela 1944. godine i to na dubrovačkom području i u istočnoj Hercegovini, išla je prema zapadnim dijelovima Jugoslavije. I opet partizanski komunistički dokumenti nedvojbeno svjedoče da se radilo o organiziranom, planiranom, sustavnom zločinu koji je podrazumijevao masovna pogubljenja bez vođenja ikakve evidencije, ne samo poimenične nego ni skupne, ali isto tako primjenjivani su kako je išlo kraj ratu, onome kako kažemo u Europi, ali rat je, dakle, na dubrovačkom području i onda slijedom toga do svibnja 1945. dakle, završavao u pojedinim dijelovima gdje god su komunisti došli, dakle, provodili su sustavni obračun najviše sa civilima koji su im mogli biti nekakva konkurencija u budućnosti. I to isto tako proizlazi iz jugoslavenskih komunističkih dokumenata od politbiroa Vrhovnog štaba, dakle tu nema nikakove dvojbe. Prema britanskim podacima, dakle zrakoplovcima, izviđačima na području Slovenije, dakle to su bili iskusni piloti, oni u svojim dokumentima, dakle, navode da je u kaotičnom povlačenju prema austrijskoj granici bilo oko 500 000 hrvatskih civila i oko 200 000 hrvatskih vojnika. Taj naziv Bleiburška tragedija, dakle, odnosi se na cjelokupnu tragediju gdje su se glavni zločini događali na prostoru Jugoslavije i križni putevi, grobišta, stratišta nalaze se, dakle, od sjeverozapadnih dijelova Slovenije do svih dijelova Jugoslavije. Tako da je u Sloveniji evidentirano nešto preko 620 takvih grobišta, u Hrvatskoj preko 850, u Srbiji 200-tinjak, na području BiH civilno društvo je utvrdilo nekakvih 100-tinjak, a u Crnoj Gori, Kosovu, Makedoniji to pitanje nije otvoreno. Ukupno je 1750 takvih grobišta.